Pa žena koja me najviše inspirira u mom životu je moja mama. To je sigurno moja mama. My mom, of course. Jer me najviše u stvari poznaje. Najduže je sa mnom u mom životu i uvijek je tu za mene kad imam neki problem ili nešto, uvijek se mogu osloniti na nju. Pa mislim da je to stvarno najjednostavnije pitanje zato što non stop je uz mene, mogu biti najbolji i najgori, ona će uvijek imati isto mišljenje o meni i to je to. Šta god ja napravim, ona mi je podrška u dobrim stvarima, tako i u lošima. She's with me all the time when I was young. She helps me in everything. So because of this she's the most important woman in my life. I to je to. Volim je i eto. Tvoje vrijeme je sada. Press for progress. Sretan Međunarodni dan žena.